Otkrivenje svetoga Ivana, glava prva. Otkrivenje Isusa Krista koje dade njemu Bog da pokaže slugama svojima šta će skoro biti i pokaza, poslavši po anđelu svojemu sluzi svojemu Ivanu, koji svjedoči riječ Božju i svjedočanstvo Isusa Krista i što god vidje. Blago onome koji čita i onima koji slušaju riječi proroštva i drže što je napisano u njemu, jer je vrijeme blizu. Od Ivana na sedam crkava koje su u Aziji, blagodat vam i mir od onoga koji jest i koji bješe i koji će doći, i od sedam duhova koji su pred prijestolom njegovim, i od Isusa Krista koji je svjedok vjerni i prvenac iz mrtvih, i knez na carevima zemaljskim koji nas ljubi i umi nas od grijeha naših krvlju svojom. I učini nas careve i svećenike Bogu i Ocu svojemu, tome slava i država u vijek vijeka. Amen. Eno ide s oblacima i ugledaće ga svako oko, i koji ga probodoše, i zaplakaće za njim sva koljena zemaljska. Da, zaista. Ja sam Alfa i Omega, početak i svršetak, govori Gospod koji jest, i koji bješe, i koji će doći svedržitelj. Ja, Ivan, koji sam i brat vaš i drug u nevolji i u carstvu i trpljenju Isusa Krista, bijah na ostrvu koje se zove Patam za riječ Božju i za svjedočanstvo Isusa Krista. Bijah u duhu u dan nedjeljni i čuh za sobom glas veliki kao trube koja govoraše: ja sam Alfa i Omega, prvi i posljednji. I što vidiš, napiši u knjigu i pošlji crkvama koje su u Aziji, u Efes i u Smirnu, i u Pergam i u Tijatiru, i u Sard i u Filadelfiju i u Laodiciju. I obazreh se da vidim glas koji govoraše sa mnom. I obazrevši se vidjeh sedam svjetnjaka zlatnih, i usred sedam svjetnjaka kao sina čovječega obučena u dugačku haljinu i opasana po prsima pojasom zlatnim. A glava njegova i kosa bijaše bijela kao bijela vuna, kao snijeg, i oči njegove kao plamen ognjeni, i noge njegove kao mjed kad se rastopi u peći, i glas njegov kao huka voda mnogih. I držaše u svojoj desnoj ruci sedam zvijezda, i iz usta njegovih izlažaše mač oštar s obje strane, i lice njegovo bijaše kao što sunce sija u sili svojoj. I kad ga vidjeh, padoh k nogama njegovim kao mrtav, i metnu desnicu svoju name govoreći mi: ne boj se, ja sam prvi i posljednji i živi. I bijah mrtav, i evo sam živ u vijek vijeka. Amen. I imam ključeve od pakla i od smrti. Napiši dakle što si vidio i šta je i šta će biti potom. Tajna sedam zvijezda koje si vidio na desnici mojoj i sedam svjetnjaka zlatnih. Sedam zvijezda jesu anđeli sedam crkava, i sedam svjetnjaka koje si vidio jesu sedam crkava. Glava druga. Anđelu Efeške crkve napiši: tako govori onaj koji drži sedam zvijezda u desnici svojoj i što hodi posred sedam svjetnjaka zlatnih. Znam tvoja djela i trud tvoj i trpljenje tvoje, i da ne možeš snositi zlih, i iskušao si one koji govore da su apostoli, a nijesu, i našao si ih lažne. I podnio si mnogo, i trpljenje imaš, i za ime moje trudio si se, i nijesi sustao. No imam na tebe što si ljubav svoju prvu ostavio. Opomeni se dakle otkuda si spao i pokaj se i prva djela čini, ako li ne, doći ću ti skoro i dignut ću svjetnjak tvoj s mjesta njegova, ako se ne pokaješ. No ovo imaš što mrziš na djela Nikolinaca, na koja i ja mrzim. Ko ima uho, neka čuje što govori duh crkvama. Koji pobjedi, daću mu da jede od drveta životnoga, koje je nasred raja Božjega. I anđelu crkve Smiranske napiši: tako govori prvi i posljednji koji bješe mrtav i evo je živ. Znam tvoja djela i nevolju i siromaštvo, ali si bogat. I hule onih koji govore da su Židovi, a nijesu, nego zbornica Sotonina. Ne boj se ni odašta što
što ćeš postradati. Gle, đavo će neke od vas metati u tamnicu da se iskušate i imat ćete nevolju do 10 dana. Budi vjeran do same smrti i daću ti vjenac života. Ko ima uho da čuje, neka čuje šta govori duh crkvama. Koji pobjedi, neće mu nauditi druga smrt. I anđelu Pergamske crkve napiši: tako govori onaj što ima mač oštar s obje strane. Znam djela tvoja i gdje živiš, gdje je prijesto Sotonin, i držiš ime moje i njesi se odrekao vjere moje i u one dane u koje je Antipa, vjerni svjedok moj, ubijen kod vas gdje živi Sotona. No imam na tebe malo što imaš tu koji drže nauku Balama, koji učaše Balaka da položi sablazan pred sinovima Izraelovim, da jedu žrtve idolske i da čine blud. Tako imaš i ti koji drže nauku Nikolinaca, na koju ja mrzim. Pokaj se dakle, ako li ne, doći ću ti skoro i vojevaću s njima mačem usta svojih. Ko ima uho da čuje, neka čuje šta govori duh crkvama. Koji pobjedi, daću mu da jede od mane sakrivene i daću mu kamen bijel i na kamenu novo ime napisano, kojega niko ne zna osim onoga koji primi. I anđelu Tijatirske crkve napiši, tako govori Sin Božji, koji ima oči svoje kao plamen ognjeni i noge njegove kao mjed. Znam tvoja djela, i ljubav, i službu, i vjeru, i trpljenje tvoje, i djela tvoja, i da posljednjih ima više od prvih. No imam na tebe malo što dopuštaš ženi Jezabeli, koja govori da je proročica, da uči i da vara sluge moje, da čine preljubu i da jedu žrtvu idolsku. I dadoh joj vrijeme da se pokaje od bludničenja svojega i ne pokaja se. Evo ja je mečem na odar i one koji čine preljubu s njom u nevolju veliku, ako se ne pokaju od svojih djela. I djecu njezinu pobiću na mjesto. I poznaće sve crkve da sam ja koji ispitujem srca i bubrege i daću vam svakome po djelima vašim. A vama govorim i ostalima koji su u Tijatiri, koji nemaju nauke ove i koji ne poznaju dubina Sotoninih, kao što govore: neću metnuti na vas drugoga bremena, osim koje imate, držite dokle dođem. I koji pobjedi i održi djela moja do kraja, daću mu vlast nad neznabošcima. I pašće ih s gozdenom palicom i oni će se razdrobiti kao sudovi lončarski, kao i ja što primih od oca svojega. I daću mu zvijezdu Danicu. Ko ima uho da čuje, neka čuje što govori duh crkvama. Glava treća. I anđelu Sardske crkve napiši, tako govori onaj koji ima 7 duhova Božjih i 7 zvijezda. Znam tvoja djela da imaš ime, da si živ, a mrtav si. Straži i utvrđuj ostale koji hoće da pomru, jer ne nađoh tvojih djela savršenih pred Bogom svojim. Opominji se dakle kako si primio i kako si čuo i drži i pokaj se. Ako li ne uzastražiš, doći ću na tebe kao lupež i nećeš čuti u koji ću čas doći na tebe. Ali imaš malo imena i u Sardu, koji ne opoganiše svojih haljina i hodiće sa mnom u bijelima, jer su dostojni. Koji pobjedi, on će se ubući u haljine bijele i neću izbrisati imena njegova iz knjige života i priznaću ime njegovo pred ocem svojim i pred anđelima njegovim. Ko ima uho, neka čuje šta govori duh crkvama. I anđelu Filadelfijske crkve napiši: tako govori sveti istiniti koji ima ključ Davidov, koji otvori i niko ne zatvori, koji zatvori i niko ne otvori. Znam tvoja djela. Gle, dadoh pred tobom vrata otvorena i niko ih ne može zatvoriti, jer imaš malo sile i držao si moju riječ i njesi se odrekao imena mojega. Evo dajem one iz zbornice Sotonine, koji govore da su Židovi, a nijesu, nego lažu. Evo ću ih učiniti da dođu i da se poklone pred nogama tvojim i da poznadu da te ja ljubim. Jer si držao riječ trpljenja mojega i ja ću tebe sačuvati od časa iskušenja koji će doći na sav vasioni svijet da iskuša one koji žive na zemlji. Evo ću doći brzo, drži što imaš da niko ne uzme vijenca tvojega.
koji pobjedi, učinit ću ga stub u crkvi Boga svojega, i više neće izići napolje, i napisat ću na nje ime Boga svojega i ime novoga Jeruzalema, grada Boga mojega, koji silazi s neba od Boga mojega, i ime moje novo. Ko ima uho, neka čuje šta govori duh crkvama. I anđelu Laodicijske crkve napiši: tako govori Amen, svjedok vjerni i istiniti, početak stvorenja Božjega. Znam tvoja djela da nijesi ni studen ni vruć. Oda si studen ili vruć. Tako budući mlak i nijesi ni studen ni vruć, izbljuvat ću te iz usta svojih. Jer govoriš: bogat sam i obogatio sam se i ništa ne potrebujem, a ne znaš da si ti nesrećan i nevoljan i siromah i slijep i go. Savjetujem te da kupiš u mene zlata žeženoga u ognju da se obogatiš, i bijele haljine da se obučeš, i da se ne pokaže sramota golotinje tvoje, i masti očinjom pomaži oči svoje da vidiš. Ja, koje god ljubim, one i karam i poučavam. Postaraj se dakle i pokaj se. Evo stojim na vratima i kucam. Ako ko čuje glas moj i otvori vrata, ući ću k njemu i večeraću s njime i on sa mnom. Koji pobjedi, daću mu da sjede sa mnom na prijestolu mojemu, kao i ja što pobjedih i sjedoh s ocem svojim na prijestolu njegovu. Ko ima uho, neka čuje šta govori duh crkvama. Glava četvrta. Potom vidjeh i gle vrata otvorena na nebu. I glas prvi koji čuh kao trubu gdje govori sa mnom reče: popni se, Amo, i pokazat ću ti šta će biti za ovim. I odmah bih u duhu, i gle, prijesto stajaše na nebu i na prijestolu sjeđaše neko. I onaj što sjeđaše bijaše po viđenju kao kamen jaspis i sard, i oko prijestola bješe duga po viđenju kao smaragd. I oko prijestola bijahu 24 prijestola, i na prijestolima vidjeh 24 starješine gdje sjede, obučene u bijele haljine, i imahu krune zlatne na glavama svojim. I od prijestola izlašahu munje i gromovi i glasovi, i sedam žižaka ognjenih gorahu pred prijestolom, koje su sedam duhova Božjih. I pred prijestolom bijaše stakleno more kao kristal. I nasred prijestola i oko prijestola četiri živa bića, puna očiju sprijed i sastrak. I prvo živo biće bješe kao lav, i drugo živo biće kao tele, i treće živo biće imaše lice kao čovjek, i četvrto živo biće bijaše kao orao kad leti. I svako od četiri bića imaše po šest krila naokolo i unutra puno očiju. I mira ne imaju dan i noć govoreći: svet, svet, svet Gospod Bog svedržitelj, koji bješe i koji jest i koji će doći. I kad daše živa bića slavu i čast i hvalu onome što sjeđaše na prijestolju, što živi u vijek vijeka, padoše 24 starješine pred onim što sjeđaše na prijestolu i pokloniše se onome što živi u vijek vijeka i metnuše krune svoje pred prijestolom govoreći: dostojan si, Gospode, da primiš slavu i čast i silu, jer si ti saznao sve i po volji tvojoj jest i stvoreno je. Glava peta. I vidjeh u desnici onoga što sjeđaše na prijestolu knjigu napisanu iznutra i spolja, zapečačenu sa sedam pečata. I vidjeh anđela jaka gdje propovjeda glasom velikim: ko je dostojan da otvori knjigu i da razlomi pečate njezine? I niko ne mogaše ni na nebu, ni na zemlji, ni pod zemljom da otvori knjigu, ni da zagleda u nju. I ja plakah mnogo što se niko ne nađe dostojan da otvori i da pročita knjigu, niti da zagleda u nju. I jedan od starješina reče mi: ne plači, evo je nadvladao lav, koji je od koljena Judina, korijen Davidov, da otvori knjigu i razlomi sedam pečata njezinih. I vidjeh i gle, nasred prijestola i četiri živa bića i posred starješina jagnje stajaše kao zaklano,
i imaše 7 rogova i 7 očiju, koje su 7 duhova Božjih poslanih po svemu svijetu. I dođe i uze knjigu iz desnice onoga što sjeđaše na prijestolu. I kad uzme knjigu, 4 živa bića i 24 starješine padoše pred jagnjetom, imajući svaki gusle i zlatne čaše pune tamjana, koje su molitve svetih. I pjevahu pjesmu novu govoreći, dostojan si da uzmeš knjigu i da otvoriš pečate njezine, jer si se zakleo i iskupio si nas Bogu krvlju svojom od svakoga koljena i jezika i naroda i plemena. I učinio si nas Bogu našemu careve i svećenike i carovaćemo na zemlji. I vidjeh i čuh glas anđela mnogih oko prijestola i živih bića i starješina i bješe broj njihov hiljade hiljada, govoreći glasom velikim. Dostojno je jagnje zaklano da primi silu i bogatstvo i premudrost i jačinu i čast i slavu i blagoslov. I svako stvorenje što je na nebu i na zemlji i pod zemljom i što je na moru i što je u njima, sve čuh gdje govore. Onome što sjedi na prijestolu i jagnjetu blagoslov i čast i slava i država u vijek vijeka. I 4 živa bića govorahu amen. I 24 starješine padoše i pokloniše se onome što živi u vijek vijeka. Glava 6. I vidjeh kad otvori jagnje jedan od 7 pečata i čuh jedno od 4 živa bića gdje govori kao glas gromovni, dođi i vidi. I vidjeh, i gle, konj bijel i onaj što sjeđaše na njemu i mađaše strijelu. I njemu se dade vijenac i iziđe pobjeđujući i da pobjedi. I kad otvori drugi pečat, čuh drugo živo biće gdje govori, dođi i vidi. I iziđe drugi konj riđ, i onome što sjeđaše na njemu, dade se da uzme mir na zemlji i da ubija jedan drugoga i dade mu se mač veliki. I kad otvori treći pečat, čuh treće živo biće gdje govori, dođi i vidi. I vidjeh, i gle konj vran, i onaj što sjeđaše na njemu imaše mjerila u ruci svojoj. I čuh glas između 4 živa bića gdje govori, oka pšenice za groš i 3 oka ječma za groš, a ulja i vina neće biti. I kad otvori četvrti pečat, čuh glas 4. živog bića gdje govori, dođi i vidi. I vidjeh i gle, konj blijed i onome što sjeđaše na njemu bješe ime smrt, i pakao iđaše za njim. I njemu se dade oblast na 4. dijelu zemlje da ubije mačem i glađu i smrću i zvjerinjem zemaljskim. I kad otvori 5. pečat, vidjeh pod oltarom duše pobijenih za riječ Božju i za svjedočanstvo koje imahu. I povikaše glasom velikim govorećim, dokle, gospodaru sveti i istiniti, ne sudiš i ne kaješ krvi naše na onima što žive na zemlji. I dane biše svakome od njih haljine bijele i rečeno im bi da počinu još malo vremena dokle se navrše i drugari njihovi i braća njihova koji valja da budu pobijeni kao i oni. I vidjeh kad otvori 6. pečat i gle, zatrese se zemlja vrlo i sunce posta crno kao vreća od kostrijeti i mjesec posta kao krv. I zvijezde nebeske padoše na zemlju kao što smokva odbacuje pupke svoje kad je veliki vjetar zaljulja. I nebo se izmače kao knjiga kad se savije i svaka gora i ostrvo s mjesta svojih pokrenuše se. I carevi zemaljski, i boljari, i bogati, i vojvode, i silni, i svaki rob, i svaki slobodnjak sakriše se po pećinama i po kamenjacima gorskim. I govoriše gorama i kamenju, padnite na nas i sakrite nas od lica onoga što sjedi na prijestolu i od gnjeva jagnjetova, jer dođe veliki dan gnjeva njegova i ko može ostati. Glava 7. I potom vidjeh 4 anđela gdje stoje na 4 ugla zemlje i drže 4 vjetra zemaljska da ne duše vjetar na zemlju ni na more niti na ikako drvo.
i vidjeh drugoga anđela gdje se penje od istoga sunčanoga, koji imaše pečat Boga živoga i povika glasom velikim na četiri anđela kojima bješe dano da kvare zemlju i more govoreći: ne kvarite ni zemlje, ni mora, ni drveta, dokle zapečatim sluge Boga našega na čelima njihovim. I čuh broj zapečačenih, 144.000 zapečačenih od sviju koljena sinova Izraelovih. Od koljena Judina 12.000 zapečačenih. Od koljena Rubenova 12.000 zapečačenih. Od koljena Gadova 12.000 zapečačenih. Od koljena Aserova 12.000 zapečačenih. Od koljena Neftalijeva 12.000 zapečačenih. Od koljena Manasijina 12.000 zapečačenih. Od koljena Šimunova 12.000 zapečačenih. Od koljena Levijeva 12.000 zapečačenih. Od koljena Isaharova 12.000 zapečačenih. Od koljena Zabulonova 12.000 zapečačenih. Od koljena Josipova 12.000 zapečačenih. Od koljena Benjaminova 12.000 zapečačenih. Potom vidjeh i gle, narod mnogi, kojega ne može niko izbrojiti od svakoga jezika i od koljena i naroda i plemena, stajaše pred prijestolom i pred jagnjetom, obučen u haljine bijele i palme u rukama njihovima. I povikaše glasom velikim govoreći: spasenje Bogu našemu koji sjedi na prijestolu i jagnjetu. I svi anđeli stajahu oko prijestola i starješina i četiri živa bića i padoše na lice pred prijestolom i pokloniše se Bogu, govoreći: amen, blagoslov i slava i premudrost i hvala i čast i sila i jačina Bogu našemu u vijek vijeka, amen. I odgovori jedan od starješina, govoreći mi: ovi obučeni u bijele haljine kosu i otkud dođoše? I rekoh mu: gospodaru, ti znaš. I reče mi: ovo su koji dođoše od nevolje velike i opraše haljine svoje i ubijeliše haljine svoje u krvi jagnjetovoj. Zato su pred prijestolom Božjim i služe mu dan i noć u crkvi njegovoj. I onaj što sjedi na prijestolu useli će se u njih. Više neće ogladnjeti ni ožednjeti i neće na njih pasti sunce, niti ikakva vrućina. Jer jagnje koje je nasred prijestola pašće ih i uputit će ih na izvore žive vode. I Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih. Glava 8. I kad otvori sedmi pečat, posta tišina na nebu oko po sata. I vidjeh sedam anđela koji stajahu pred Bogom i dade im se sedam truba. I drugi anđeo dođe i stade pred oltarom i imaše kadionicu zlatnu. I bijaše mu dano mnogo tamjana da da molitvama sviju svetih na oltar zlatni pred prijestolom. I dim od kađenja u molitvama svetih iziđe od ruke anđelove pred Boga. I uze anđeo kadionicu i napuni je ognja s oltara i baci je na zemlju i postaše glasovi i gromovi i sjevanje munja i tresenje zemlje. I sedam anđela koji imahu sedam truba pripraviše se da zatrube. I prvi anđeo zatrubi i posta grad i oganj smješani s krvlju i padoše na zemlju. I trećina drva izgorje i svaka trava zelena izgorje. I drugi anđeo zatrubi i kao velika gora ognjem zapaljena pade u more. I trećina mora posta krv. I umrije trećina stvorenja koji žive u moru i trećina lađi propade. I treći anđeo zatrubi i pade s neba velika zvijezda koja goraše kao svijeća i pade na trećinu rijeka i na izvore vodene. I ime zvijezdi bješe Pelen. I trećina voda posta pelen i mnogi ljudi pomriješe od voda jer bijahu grke. I četvrti anđeo zatrubi i udarena bi trećina sunca i trećina mjeseca i trećina zvijezda da pomrča trećina njihova i trećina dana da ne svijetli tako i noći. I vidjeh i čuh jednoga anđela gdje leti posred neba i govori glasom velikim: teško, teško,
teško onima koji žive na zemlji od ostalih glasova trubnih trojice anđela koji će trubiti. Glava deveta. I peti anđeo zatrubi i vidjeh zvijezdu gdje pade s neba na zemlju i dade joj se ključ od studenca bezdana. I otvori studenac bezdana i iziđe dim iz studenca kao dim velike peći i pocrnje sunce i nebo od dima studenčeva. I iz dima iziđoše skakavci na zemlju i dade im se oblast kao što i skorpije imaju oblast na zemlji. I reče im se da ne ude travi zemaljskoj, niti ikakoj zeleni, niti ikakvu drvetu, nego samo ljudima koji nemaju pečata Božjega na čelima svojima. I dade im se da ih ne ubijaju, nego da ih muče 5 mjeseci. I mučenje njihovo bijaše kao mučenje skorpijino kad ujede čovjeka. I u te dane tražit će ljudi smrt i neće je naći, i želje će da umru i smrt će od njih bježati. I skakavci bijahu kao konji spremljeni na boj, i na glavama njihovima kao krune od zlata, i lica njihova kao lica čovječja. I imahu kose kao kose ženske, i zubi njihovi bijahu kao u lavova. I imahu oklope kao oklope gvozdene, i glas krila njihovih bijaše kao glas kola, kad mnogi konji trče na boj. I imahu repove kao skorpijine, i žalci bijahu na repovima njihovima. I dana im bješe oblast da ude ljudima 5 mjeseci. I imahu nad sobom cara anđela bezdana, kojemu je ime jevrejski Abadon, a grčki Apolion. Jedno zlo prođe, evo idu još 2 zla za ovim. I 6. anđeo zatrubi i čuh glas jedan od 4 roglja zlatnoga oltara koji je pred Bogom, gdje govori 6. anđelu koji imaše trubu: odriješi 4 anđela koji su svezani kod rijeke velike Eufrata. I biše odriješena 4 anđela koji bijahu pripravljeni na sat i dan i mjesec i godinu da pobiju 1/3 ljudi. I broj vojnika na konjima bijaše 200.000.000 i čuh broj njihov. I tako vidjeh u utvari konje i one što sjeđahu na njima, koji imahu oklope ognjene i plavetne i sumporne, i glave konja njihovih bijahu kao glave lavova, i iz usta njihovih izlažaše oganj i dim i sumpor. I od ova 3 zla pogibe 1/3 ljudi. Od ognja i od dima i od sumpora, što izlažaše iz usta njihovih. Jer sila konja bješe u ustima njihovima i u repovima njihovima, jer repovi njihovi bijahu kao zmije i imahu glave i njima uđahu. I ostali ljudi koji ne biše pobijeni zlima ovima, ne pokajaše se od dijela ruku svojih, da se ne poklanjaju đavolima, ni idolima zlatnima i srebrnima, i mjedenima, i kamenima, i drvenima, koji ne mogu vidjeti, ni čuti, ni hoditi. Niti se pokajaše od ubistva svojih, ni od čaranja svojih, ni od bludstva svojih, ni od krađa svojih. Glava deseta. I vidjeh 2. anđela jaka gdje silazi s neba, koji bjaše obučen u oblak i duga bješe na glavi njegovoj, i lice njegovo bješe kao sunce i noge njegove kao stubovi ognjeni. I imaše u ruci svojoj knjižicu otvorenu i metnu nogu svoju desnu na more, a lijevu na zemlju, i povika glasom velikim kao lav kad riče, i kad on povika, govoriše 7 gromova glasove svoje. I kad govoriše 7 gromova glasove svoje, htjedoh da pišem, i čuh glas s neba koji mi govori: zapečati što govoriše 7 gromova, i ovo ne piši. I anđeo kojega vidje gdje stoji na moru i na zemlji, podiže ruku svoju k nebu, i zakle se onim koji živi u vijek vijeka, koji sazda nebo i što je na njemu, i zemlju i što je na njoj, i more i što je u njemu, da vremena već neće biti. Nego u dane glasa 7. anđela kad zatrubi, onda
će se svršiti tajna Božja kao što javi svojim slugama prorocima. I glas koji čuh s neba opet progovori sa mnom i reče: idi i uzmi knjižicu otvorenu iz ruke onoga anđela što stoji na moru i na zemlji. I otidoh k anđelu i rekoh mu: daj mi knjižicu. I reče mi: uzmi je i izjedi je, i grka će biti u trbuhu tvojemu, ali u ustima bit će ti slatka kao med. I uzeh knjižicu iz ruke anđelove i izjedoh je. I bješe u ustima mojima kao med slatka, a kad je izjedoh, bijaše grka u trbuhu mojemu. I reče mi: valja ti opet prorokovati narodima i plemenima i jezicima i carevima mnogima. Glava 11. I dade mi se trska kao palica govoreći: ustani i izmjeri crkvu Božju i oltar i one koji se klanjaju u njoj. A portu što je izvan crkve izbaci napolje, niti je mjeri, jer je dana neznabošcima. I grad sveti gazit će 42 mjeseca. I daću dvojici svojih svjedoka i prorica će 1260 dana obučeni u vreće. Ovi su dvije masline i dva žiška što stoje pred gospodarom zemaljskim. I ako im ko nepravdu učini, oganj izlazi iz usta njihovih i poješće neprijatelje njihove, i ko htjet bude da im učini nažao, onaj valja da bude ubijen. I ovi će imati vlast da zatvore nebo, da ne padne dašt na zemlju u dane njihova proricanja. I imat će vlast nad vodama da ih pretvaraju u krv i da udare zemlju svakom mukom kad god htjet budu. I kad svrše svjedočanstvo svoje, onda će zvijer što izlazi iz bezdana učiniti s njima rat i pobjedit će ih i ubit će ih. I tjelesa njihova ostavit će na ulici grada velikoga, koji se duhovno zove Sodoma i Egipat, gdje i Gospod naš razapet bi. I gledat će neki od naroda i plemena i jezika i koljena tjelesa njihova 3 dana i po i neće dati da se njihova tijela metnu u grobove. A koji žive na zemlji, obradovat će se i razveselit će se za njih i slaće dare jedan drugome, jer ova dva proroka mučiše one što žive na zemlji. I poslije 3 dana i po duh života od Boga uđe u njih. I staše oba na nogama svojim i strah veliki napada na one koji ih gledahu. I čuše glas veliki s neba koji im govori: iziđite amo. I iziđoše na nebo na oblacima i vidješe ih neprijatelji njihovi. I u taj čas zatrese se zemlja vrlo i 10. dijel grada pade. I tresenje zemlje pobi 7000 imena čovječih. I ostali se uplašiše i daše slavu Bogu nebeskome. Zlo drugo prođe, evo zlo treće ide brzo. I 7. anđeo zatrubi i postaše veliki glasovi na nebesima govoreći: posta carstvo svijeta Gospoda našega i Krista njegova i carovaće u vijek vijeka. I 24 starješine koje sjeđahu pred Bogom na prijestolima svojim, padoše na lica svoja i pokloniše se Bogu govoreći: hvalimo te Gospode Bože svedržitelju koji jesi i bješe i bičeš, što si primio silu svoju veliku i caruješ. I neznabošci se prognjeviše i dođe gnjev tvoj i vrijeme mrtvima da se sudi i da se da plata slugama tvojima, prorocima i svetima i onima koji se boje imena tvojega, malima i velikima, i da se pogube oni koji zemlju pogubiše. I otvori se crkva Božja na nebu i pokaza se kovčeg zavjeta njegova u crkvi njegovoj. I biše sjevanja munja, i glasovi, i gromovi, i tresenje zemlje, i grad veliki. Glava 12. I znak veliki pokaza se na nebu. Žena obučena u sunce, i mjesec pod nogama njezinim, i na glavi njezinoj vijenac od 12 zvijezda. I biše trudna, i vikaše od muke, i mučaše se da rodi. I pokaza se drugi znak na nebu, i gle, velika crvena aždaha koja imaše 7 glava i 10 rogova i na glavama njezinim 7 kruna.
i rep njezin odvuče trećinu zvijezda nebeskih i baci ih na zemlju. I Aždaha stajaše pred ženom, koja htjede da se porodi, da joj proždere dijete kad rodi. I rodi muško, sina koji će pasti sve narode s palicom gvozdenom, i dijete njezino bi uzeto k Bogu i prijestolu njegovu. A žena uteče u pustinju gdje imaše mjesto pripravljeno od Boga, da se onamo hrani 1260 dana. I posta rat na nebu. Mihajlo i anđeli njegovi udariše na Aždahu i bi se Aždaha i anđeli njezini. I ne nadvladaše i više im se ne nađe mjesta na nebu. Izbačena bi Aždaha velika, stara zmija koja se zove Đavo i Sotona, koji vara sav vasioni svijet. Izbačena bi na zemlju i anđeli njezini izbačeni biše s njom. I čuh glas veliki na nebu koji govori: Sad posta spasenje i sila i carstvo Boga našega i oblast Krista njegova, jer se zbaci opadač braće naše, koji ih opadaše pred Bogom našim dan i noć. I oni ga pobjediše krvlju jagnjetovom i riječju svjedočanstva svojega i ne mariše za život svoj do same smrti. Zato veselite se nebesa i vi koji živite na njima. Teško vama koji živite na zemlji i moru, jer đavo siđe k vama i vrlo se rasrdio, znajući da vremena malo ima. I kad vidje Aždaha da zbačena bi na zemlju, gonjaše ženu koja rodi muško. I ženi dana biše dva krila orla velikoga da leti u pustinju na svoje mjesto, gdje će se hraniti vrijeme i vremena i po vremena, sakrivena od lica zmijina. I ispusti zmija za ženom iz usta svojih vodu kao rijeku, da je utopi u rijeci. I pomože zemlja ženi, i otvori zemlja usta svoja i proždrije rijeku koju ispusti zmija iz usta svojih. I razgnjevi se zmija na ženu i otide da se pobije s ostalim sjemenom njezinim, koje drži zapovijesti Božije i ima svjedočanstvo Isusa Krista. Glava 13. I stadoh na pjesku morskome. I vidjeh zvijer gdje izlazi iz mora, koja imaše sedam glava i rogova 10, i na rogovima njezinim 10 kruna, i na glavama njezinim imena hulma. I zvijer koju vidjeh bijaše kao ris, i noge joj kao u medvjeda, i usta njezina kao usta lavova, i dade joj zmija silu svoju i prijestol svoj i oblast veliku. I vidjeh jednu od glava njezinih kao ranjenu na smrt, i rana smrti njezine izliječi se. I čudi se sva zemlja iza zvijeri, i poklomiše se zmiji koja dade oblast zvijeri. I poklomiše se zvijeri govoreći: Ko je kao zvijer i ko može ratovati s njom? I dana joj biše usta koja govore velike stvari i huljenja, i dana joj bi oblast da čini 42 mjeseca. I otvori usta svoja za huljenje na Boga, da huli na ime njegovo i na kuću njegovu i na one koji žive na nebu. I dano joj bi da se bije sa svetima i da ih pobjedi. I dana joj bi oblast nad svakim koljenom i narodom i jezikom i plemenom. I pokloniše joj se svi koji žive na zemlji, kojima imena nijesu zapisana u životnoj knjizi jagnjeta, koje je zaklano od postanja svijeta. Ako ko ima uho, neka čuje. Ko u ropstvo vodi, bit će u ropstvo odveden. Ko nožem ubije, valja i on da nožem bude ubijen. Ovdje je trpljenje i vjera svetih. I vidjeh drugu zvijer gdje izlazi iz zemlje, i imaše dva roga kao u jagnjeta i govoraše kao Aždaha. I svu vlast prve zvijeri činjaše pred njom, i učini da zemlja i koji žive na njoj pokloni se prvoj zvijeri kojoj se iscijeli rana smrtna. I učini čudesa velika, i učini da i oganj silazi s neba na zemlju pred ljudima. I vara one koji žive na zemlji znacima, jer joj biše dani da čini pred zvijeri, govoreći onima što žive na zemlji da načine ikonu zvijeri koja imade ranu smrtnu i osta živa. I bio je dano da dade duh ikoni zvjerinjoj, da progovori ikona zvjerina i da učini da se pobiju koji se god ne poklone ikoni zvjerinjoj.
i učini sve, male i velike, bogate i siromašne, slobodnjake i robove, te im dade žig na desnoj ruci njihovoj ili na čelima njihovima, da niko ne može ni kupiti ni prodati osim ko ima žig ili ime zvijeri ili broj imena njezina. Ovdje je mudrost. Ko ima um, neka izračuna broj zvijeri, jer je broj čovjekov i broj njezin 666. Glava 14. I vidjeh i gle, jagnje stajaše na gori Sionskoj i s njim 144.000 koji imahu ime oca njegova napisano na čelima svojima. I čuh glas s neba kao glas voda mnogih i kao glas groma velikoga i čuh glas gudača koji guđahu u gusle svoje. I pjevahu kao novu pjesmu pred prijestolom i pred četiri živa bića i pred starješinama. I niko ne mogaše naučiti pjesme osim onih 144.000 koji su otkupljeni sa zemlje. Ovo su koji se ne opoganiše sa ženama jer su djevstvenici. Oni idu za jagnjetom kud god ono pođe. Ovi su kupljeni od ljudi, prvenci Bogu i jagnjetu. I u njihovim ustima ne nađe se prijevara, jer su bez mane pred prijestolom Božjim. I vidjeh drugoga anđela gdje leti posred neba, koji imaše vječno evanđelje da objavi onima koji žive na zemlji i svakome plemenu i jeziku i koljenu i narodu. I govoraše velikim glasom, bojte se Boga i podajte mu slavu, jer dođe čas suda njegova i poklonite se onome koji je stvorio nebo i zemlju i more i izvore vodene. I drugi anđeo za njim ide govoreći, pade, pade Babilon, grad veliki, jer otrovnim vinom bluda svojega napoji sve narode. I treći anđeo za njim ide govoreći glasom velikim, ko se god pokloni zvijeri i ikoni njezinoj i primi žig na čelo svoje ili na ruku svoju, i on će piti od vina gnjeva Božjega, koje je nepomješano, utočeno u čašu gnjeva njegova i bit će mučen ognjem i sumporom pred anđelima svetima i pred jagnjetom. I dim mučenja njihova izlazit će u vijek vijeka i neće imati mira dan i noć koji se poklanjaju zvijeri i ikoni njezinoj i koji primaju žig imena njezina. Ovdje je trpljenje svetih koji drže zapovijesti Božje i vjeru Isusovu. I čuh glas s neba koji mi govori, napiši, blago mrtvima koji umiru u Gospodu od sad. Da, govori duh, da počinu od trudova svojih, jer djela njihova idu za njima. I vidjeh i gle, oblak bijel, i na oblaku sjeđaše kao sin čovječji, i imaše na glavi svojoj krunu zlatnu, i u ruci svojoj srp oštar. I drugi anđeo iziđe iz crkve, vičući velikim glasom onome što sjedi na oblaku. Zamahni srpom svojim i žnji, jer dođe vrijeme da se žnje, jer se osuši žito zemaljsko. I onaj što sjeđaše na oblaku, baci srp svoj na zemlju i požnjevena bi zemlja. I drugi anđeo iziđe iz crkve što je na nebu i imaše i on kosijer oštar. I drugi anđeo iziđe iz oltara koji imaše oblast nad ognjem i povika s velikom vikom onome koji imaše kosijer oštri govoreći. Zamahni kosijerom svojim oštrim i odreži grožđa vinograda zemaljskoga, jer već sazreše puca njegova. I baci anđeo kosijer svoj na zemlju i obra vinograd zemaljski i metnu u kacu velikoga gnjeva Božjega. I otoči se kaca izvan grada i iziđe krv iz kace čak do uzda konjima 1600 potrkališta. Glava 15. I vidjeh drugi veliki znak na nebu, čudo. Sedam anđela koji imahu sedam pošljednjih zala, jer se u njima savrši gnjev Božji. I vidjeh kao stakleno more smiješano s ognjem. I one što pobjediše zvijer i ikonu njezinu, i žig njezin i broj imena njezina, gdje stoje na moru staklenome i imaju gusle Božje. I pjevahu pjesmu Mojsija sluge Božjega i pjesmu jagnjetovu govoreći.
velika su i divna djela Tvoja, Gospode Bože Svedržitelju, pravedni su i istiniti putovi Tvoji, Care svetih. Ko se neće pobojati Tebe, Gospode, i proslaviti ime Tvoje? Jer si Ti jedan svet, jer će svi neznabošci doći i pokloniti se pred Tobom, jer se Tvoji sudovi javiše. I poslije ovoga vidjeh, i gle, otvori se crkva, svetinja svjedočanstva na nebu. I iziđoše sedam anđela iz crkve, koji imahu sedam zala, obučeni u čiste i bijele haljine od platna i opasani po prsima pojasima zlatnim. I jedno od četiri živa bića dade sedmorici anđela sedam čaša zlatnih, napunjenih gnjeva Boga, koji živi u vijek vijeka. I napuni se crkva dima od slave Božje i od sile njegove. I niko ne mogaše doći u crkvu dok se ne svrši sedam zala sedmorice anđela. Glava 16. I čuh glas veliki iz crkve gdje govori sedmorici anđela: idite i izlijte sedam čaša gnjeva Božjega na zemlju. I otide prvi anđeo i izli čašu svoju na zemlju. I postaše rane zle i ljute na ljudima koji imaju žig zvjerin i koji se klanjaju ikoni njezinoj. I drugi anđeo izli čašu svoju u more i posta krv kao od mrtvaca i svaka duša živa umrije u moru. I treći anđeo izli čašu svoju na rijeke i na izvore vodene i posta krv. I čuh anđela vodenoga gdje govori: pravedan si, Gospode, koji jesi i koji bješe, i svet što si ovo sudio. Jer proliše krv svetih i proroka, i krv si im dao da piju, jer su zaslužili. I čuh drugoga iz oltara gdje govori: da, Gospode Bože Svedržitelju, istiniti su i pravi sudovi Tvoji. I četvrti anđeo izli čašu svoju na sunce, i dano mu bi da žeže ljude ognjem. I opališe se ljudi od velike vrućine i huliše na ime Boga koji ima oblast nad zlima ovima i ne pokajaše se da mu dadu slavu. I peti anđeo izli čašu svoju na prijesto zvijerin i carstvo njezino posta tamno i žvatahu jezike svoje od bola. I huliše na ime Boga nebeskoga od bola i od rana svojih i ne pokajaše se od djela svojih. I šesti anđeo izli čašu svoju na veliku rijeku Eufrat i presahnu voda njezina da se pripravi put carevima od istoka sunčanoga. I vidjeh iz usta aždahinijih i iz usta zvjerinjih i iz usta lažnoga proroka gdje iziđoše tri nečista duha kao žabe. Jer su ovo duhovi đavolski koji čine čudesa i izlaze k carevima svega vasionoga svijeta da ih skupe na boj za onaj veliki dan Boga Svedržitelja. Evo idem kao lupež, blago onome koji je budan i koji čuva haljine svoje da go ne hodi i da se ne vidi sramota njegova. I sabra ih na mjesto koje se jevrejski zove Armagedon. I sedmi anđeo izli čašu svoju po nebu i iziđe glas veliki iz crkve nebeske od prijestola govoreći: svrši se. I biše sjevanja munja i gromovi i glasovi i bi veliko tresenje zemlje kakovo nikad ne bi otkako su ljudi na zemlji, toliko tresenje tako veliko. I grad veliki razdijeli se na tri dijela, i gradovi neznabožački padoše, i Babilon veliki spomenu se pred Bogom da mu da čašu vina ljutoga gnjeva svojega. I sva ostrva pobjegoše, i gore se ne nađoše. I grad, veliki kao glava, pade s neba na ljude, i ljudi huliše na Boga od zla gradnoga, jer je velika muka njegova vrlo. Glava 17. I dođe jedan od sedam anđela koji imahu sedam čaša i govori sa mnom govoreći mi: hodi da ti pokažem sud bludnice velike koja sjedi na vodama mnogima, s kojima činjaše blud carevi zemaljski i koji žive na zemlji, opiše se vinom bluda njezina. I uvede me duhom u pusto mjesto.
i vidjeh ženu gdje sjedi na zvijeri crvenoj, koja bješe puna imena hulnih i imaše 7 glava i 10 rogova. I žena bješe obučena u porfiru i skerlet i nakičena zlatom i kamenjem dragim i biserom i imaše čašu zlatnu u ruci svojoj, punu mrzosti i poganštine bluda svojega. I na čelu njezinu napisano ime: Tajna, Babilon veliki, mati bludnicama i mrzostima zemaljskima. I vidjeh ženu pijanu od krvi svetih i od krvi svjedoka Isusovih. I začudih se čudom velikim kad je vidjeh. I reče mi anđeo: šta se čudiš? Ja ću ti kazati tajnu ove žene i zvijeri što je nosi i ima 7 glava i 10 rogova. Zvijer koju si vidio bješe i nije, i izaći će iz bezdana i otići će u propast. I udivit će se koji žive na zemlji, kojima imena napisana njesu u knjigu života od postanja svijeta, kad vide zvijer koja bješe i nije, i doći će opet. Ovdje je um koji ima mudrost. 7 glava, to su 7 gora na kojima žena sjedi. I jesu 7 careva. 5 je njih palo i 1 jest, a drugi još nije došao. I kad dođe, za malo će ostati. I zvijer koja bješe i nije, i ona je 8. I jest od 7 i u propast ide. I 10 rogova koje si vidio, to su 10 careva koji carstva još ne primiše, nego će oblast kao carevi na jedno vrijeme primiti sa zvijeri. Oni jednu volju imaju i silu i oblast svoju da će zvijeri. Ovi će se pobiti s jagnjetom i jagnje će ih pobijediti, jer je gospodar nad gospodarima i car nad carevima. I koji su s njim jesu pozvani i izbrani i vjerni. I reče mi: vode što si vidio, gdje sjedi bludnica, ono su ljudi i narodi i plemena i jezici. I 10 rogova što si vidio na zvijeri, oni će omrznuti na bludnicu i opustošit će je i ogoljeti, i meso njezino poješće i sažeći će je ognjem. Jer je Bog dao u srca njihova da učine volju njegovu i da učine volju jednu i da dadu carstvo svoje zvijeri dok se svrše riječi Božje. I žena koju si vidio jest grad veliki koji ima carstvo nad carevima zemaljskima. Glava 18. I poslije ovoga vidjeh drugoga anđela gdje silazi s neba koji imaše oblast veliku. I zemlja se zasvijetli od slave njegove, i povika jakim glasom govoreći: pade, pade Babilon veliki i posta stan đavolima i tamnica svakome duhu nečistome i tamnica sviju ptica nečistih i mrskih, jer otrovnim vinom bluda svojega napoji sve narode. I carevi zemaljski s njom bludiše, i trgovci zemaljski obogatiše se od bogatstva slasti njezine. I čuh glas drugi s neba koji govori: iziđite iz nje, narode moj, da se ne pomiješate u grijehe njezine i da vam ne naude zla njezina. Jer grijesi njezini dopriješe čak do neba, i Bog se opomenu nepravde njezine. Platite joj kao što i ona plati vama, i podajte joj dvojinom onoliko po dijelima njezinim. Kojom čašom zahvati vama, zahvatajte joj po 2 puta onoliko. Koliko se proslavi i nasladi, toliko joj podajte muka i žalosti, jer govori u srcu svojemu: sjedim kao carica i nisam udovica i žalosti neću vidjeti. Zato će u jedan dan doći zla njezina, smrt i plač i glad, i sažeći će se ognjem, jer je jak Gospod Bog koji joj sudi. I zaplakaće i zajaukati za njom carevi zemaljski, koji s njom činjaše blud i bijesniše, kad vide dim gorenja njezina. Izdaleka stojeći od straha, muka njezinih govoreći: jaoh, jaoh, grade veliki Babilone, grade tvrdi, jer u jedan čas dođe sud tvoj. I trgovci zemaljski zaplakaće i zajaukati za njom, što njihovih tovara niko više ne kupuje,
tovara zlata i srebra i kamenja dragoga i bisera i uzvoda i porfira i svile i skerleta i svakoga mirisnog drveta i svakojakih sudova od fildiša i svakojakih sudova od najskupljega drveta, mjedi i gvožđa i mermera. I cimeta i tamjana i mira i livana i vina i ulja i nišesteta i pšenice i goveda i ovaca i konja i kola i tjelesa i duša čovječjih. I voća koje je željela duša tvoja otidoše od tebe. I sve što je masno i dobro otide od tebe i više ga nećeš naći. Trgovci koji se ovim tovarima obogatiše od nje, staće izdaleka od straha mučenja njezina, plačući i jaučući. I govoreći, jaoh, jaoh, grade veliki, obučeni u svilu i porfiru i skerlet, i nakičeni zlatom i kamenjem dragim i biserom. Jer u jedan čas pogibe toliko bogatstvo. I svi gospodari od lađi, i sav narod u lađama, i lađari, i koji god rade na moru, stadoše izdaleka, i vikahu, vidjevši dim gorenja njezina i govorahu, ko je bio kao ovaj grad veliki? I baciše prah na glave svoje, i povikaše plačući i ridajući govoreći, jaoh, jaoh, grade veliki, u kome se obogatiše svi koji imaju lađe na moru od bogatstva njegova, jer u jedan čas opustje. Veseli se nad njim nebo i sveti apostoli i proroci, jer Bog pokaja sud vaš na njemu. I uze jedan anđeo jak kamen veliki kao kamen vodenični i baci u more govoreći, tako će sa hukom biti bačen Babilon, grad veliki, i neće se više naći. I glas gudača i pjevača i svirača i trubača neće se više čuti u tebi. I nikakav majstor, ni od kakva zanata, neće se više naći u tebi. I huka kamenja vodeničnoga neće se čuti u tebi. I vidjelo žiška neće se više svijetliti u tebi. I glas ženika i nevjeste neće više biti čuven u tebi. Jer trgovci tvoji bijahu boljari zemaljski, jer tvojim čaranjem prevarini biše svi narodi. I u njemu se nađe krv proročka i svetih i sviju koji su pobijeni na zemlji. Glava 19. I poslije ovoga čuh glas veliki naroda mnogoga na nebu gdje govori, aleluja, spasenje i slava i čast i sila Gospodu našemu. Jer su istiniti i pravi sudovi njegovi, što je osudio bludnicu veliku, koja pokvari zemlju bludom svojim i pokajao krv slugu svojih od ruke njezine. I drugom rekoše aleluja, i dim njezin izlažaše u vijek vijeka. I padoše 24 starješine i 4 živa bića i pokloniše se Bogu koji sjeđaše na prijestolu govoreći, amen, aleluja. I glas iziđe od prijestola koji govori, hvalite Boga našega sve sluge njegove i koji ga se bojite i mali i veliki. I čuh kao glas naroda mnogoga i kao glas voda mnogih i kao glas gromova jakih koji govore aleluja, jer caruje Gospod Bog svedržitelj. Da se radujemo i veselimo i da damo slavu njemu. Jer dođe svadba jagnjetova i žena njegova pripravila se. I dano joj bi da se obuče u svilu čistu i bijelu, jer je svila pravda svetih. I reče mi, napiši, blago onima koji su pozvani na večeru svadbe jagnjetove. I reče mi, ovo su riječi istinite Božje. I padnuvši pred nogama njegovima, poklonih mu se i reče mi, gle nemoj, ja sam sluga kao i ti i braća tvoja koja imaju svjedočanstvo Isusovo. Bogu se pokloni, jer je svjedočanstvo Isusovo duh proroštva. I vidjeh nebo otvoreno i gle, konj bijel i koji sjeđaše na njemu zove se vjeran i istinit i sudi po pravdi i vojuje. A oči su mu kao plamen ognjeni i na glavi njegovoj krune mnoge. I imaše ime napisano, kojega niko ne zna do on sam. I bješe obučen u haljinu crvenu od krvi, i ime se njegovo zove Riječ Božja.
i vojske nebeske iđahu za njim na konjima bijelim, obučene u svilu bijelu i čistu. I iz usta njegovih iziđe mač oštar da njime pobije nezdabošce. I on će ih pasti s palicom gvozdenom. I on gazi kacu vina, srdnje i gnjeva Boga svedržitelja. I ima na haljini i na stegnu svome ime napisano: car nad carevima i gospodar nad gospodarima. I vidjeh jednoga anđela gdje stoji na suncu i povika glasom velikim, govoreći svima pticama koje lete ispod neba: dođite i skupite se na veliku večeru Božju, da jedete mesa od careva i mesa od vojvoda i mesa od junaka i mesa od konja i od onih koji sjede na njima i mesa od sviju slobodnjaka i robova i od malih i od velikih. I vidjeh zvijer i careve zemaljske i vojnike njihove skupljene da se pobiju s onim što sjedi na konju i vojskama njegovim. I bi uhvaćena zvijer i s njom lažni prorok koji učini pred njom znake kojima prevari one koji primiše žig zvijerin i koji se poklanjaju ikoni njezinoj. Živi biše bačeni oboje u jezero ognjeno koje gori sumporom, a ostali pobijeni biše mačem onoga što sjedi na konju koji iziđe iz usta njegovih, i sve se ptice nasitiše od mesa njihova. Glava 20. I vidjeh anđela gdje silazi s neba, koji imaše ključ od bezdana i velike, velike u ruci svojoj. I uhvati aždahu, staru zmiju, koja je đavo i sotona, i sveza je na 1000 godina, i u bezdan baci je i zatvori je i zapečati nad njom, da više ne vara narode dok se navrši 1000 godina. I potom valja da bude odriješena na malo vremena. I vidjeh prijestole i sjeđahu na njima i dade im se sud, i duše isječenih za svjedočanstvo Isusovo i za riječ Božju, koji se ne poklomiše zvijeri ni ikoni njezinoj i ne primiše žiga na čelima svojim i na ruci svojoj, i oživješe i carovaše s Kristom 1000 godina. A ostali mrtvaci ne oživješe dokle se ne svrši 1000 godina. Ovo je prvo uskrsenje. Blažen je i svet onaj koji ima dijel u prvom uskrsenju. Nad njima druga smrt nema oblasti, nego će biti svećenici Bogu i Kristu i carovaće s njim 1000 godina. I kad se svrši 1000 godina, pustit će se Sotona iz tamnice svoje i izići će da vara narode po sva 4 kraja zemlje, Goga i Magoga, da ih skupi na boj, kojih je broj kao pijesak morski. I iziđoše na širinu zemlje i opkoliše okol svetih i grad ljubazni. I siđe oganj od Boga s neba i pojede ih. I đavo koji ih varaše bi bačen u jezero ognjeno i sumporito, gdje je zvijer i lažni prorok, i bit će mučeni dan i noć u vijek vijeka. I vidjeh veliki bijel prijestol i onoga što sjeđaše na njemu, od čijega lica bježaše nebo i zemlja i mjesta im se ne nađe. I vidjeh mrtvace, male i velike gdje stoje pred Bogom, i knjige se otvoriše, i druga se knjiga otvori koja je knjiga života. I sud primiše mrtvaci kao što je napisano u knjigama po djelima svojima. I more dade svoje mrtvace, i smrt i pakao dadoše svoje mrtvace, i sud primiše po djelima svojima. I smrt i pakao bačeni biše u jezero ognjeno, i ovo je druga smrt. I ko se ne nađe napisan u knjizi života, bačen bi u jezero ognjeno. Glava 21. I vidjeh nebo novo i zemlju novu, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora više nema. I ja, Ivan, vidjeh grad sveti, Jeruzalem nov, gdje silazi od Boga s neba, pripravljen kao nevjesta ukrašena mužu svojemu. I čuh glas veliki s neba gdje govori: evo svetinje Božje među ljudima, i živjeće s njima, i oni će biti narod njegov, i sam Bog bit će s njima Bog njihov.
i Bog će otrti svaku suzu od očiju njihovih, i smrti neće biti više, ni plača, ni vike, ni bolesti neće biti više, jer prvo prođe. I reče onaj što sjeđaše na prijestolu, evo sve novo tvorim. I reče mi, napiši, jer su ovo riječi istinite i vjerne. I reče mi, svrši se. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak. Ja ću žednome dati iz izvora vode žive zabadava. Koji pobjedi, dobit će sve, i bit ću mu Bog, i on će biti moj sin. A strašljivima i nevjernima, i poganima i krvnicima, i bludnicama i vračarima, i idolopokloncima, i svima lažama, njima je dijel u jezeru što gori ognjem i sumporom, koje je smrt druga. I doček meni jedan od sedam anđela, koji imahu sedam čaša napunjenih sedam zala pošljenjih, i reče mi govoreći, hodi da ti pokažem nevjestu jagnjetovu ženu. I odvede me u duhu na goru veliku i visoku, i pokaza mi grad veliki, sveti Jeruzalem, gdje silazi s neba od Boga. I imaše slavu Božju, i svjetlost njegova bijaše kao dragi kamen, kao kamen jaspis svijetli. I imaše zid, veliki i visok, i imaše dvanaestora vrata, i na vratima dvanaest anđela, i imena napisana, koje su imena dvanaest koljena Izraelovih. Od istoka vrata troja, i od sjevera vrata troja, od juga vrata troja, i od zapada vrata troja. I zid gradski imaše dvanaest temelja, i na njima imena dvanaest apostola jagnjetovih. I onaj što govoraše sa mnom, imaše trsku zlatnu da izmjeri grad i vrata njegova i zidove njegove. I grad na četiri ugla stoji, i dužina je njegova tolika kolika i širina. I izmjeri grad trskom na 12.000 potrkališta. Dužina i širina i visina jednaka je. I razmjeri zid njegov na 144 lakta po mjeri čovječjoj koja je anđelova. I bješe građa zida njegova jaspis i grad zlato čisto kao čisto staklo. I temelji zidova gradskih bijahu ukrašeni svakim dragim kamenjem. Prvi temelj bijaše jaspis, drugi sapfir, treći halcedon, četvrti smaragd. Peti sardoniks, šesti sard, sedmi hrizolit, osmi beril, deveti topaz, deseti hrizopras, jedanaesti jacint, dvanaesti ametist. I dvanaest vrata, dvanaest zrna bisera. Svaka vrata bijahu od jednoga zrna bisera, i ulice gradske bijahu zlato čisto kao staklo presvjetlo. I crkve ne vidjeh u njemu, jer je njemu crkva Gospod Bog svedržitelj i jagnje. I grad ne potrebuje sunca ni mjeseca da svijetle u njemu, jer ga slava Božja prosvijetli i žižak je njegov jagnje. I narodi koji su spaseni hodit će u vidjelu njegovu, i carevi zemaljski donjeće slavu i čast svoju u njega. I vrata njegova neće se zatvarati danju, jer ondje noći neće biti. I donjeće slavu i čast nezna božaca u njega. I neće u njega ući ništa pogano i što čini mrzost i laž, nego samo koji su napisani u životnoj knjizi jagnjeta. Glava 22. I pokaza mi čistu rijeku vode života, bistru kao kristal, koja izlažaše od prijestola Božjega i jagnjetova. Nasred ulica njegovih i s obje strane rijeke drvo života, koje rađa 12 rodova dajući svakoga mjeseca svoj rod, i lišće od drveta bijaše za iscjeljivanje narodima. I više neće biti nikakve prokletinje. I prijestol Božji i jagnjetov bit će u njemu, i sluge njegove posluživat će ga, i gledat će lice njegovo, i ime njegovo bit će na čelima njihovim. I noći tamo neće biti, i neće potrebovati vidjela od žiška, ni vidjela sunčanoga, jer će ih obasjavati Gospod Bog, i carovat će u vijek vijeka. I reče mi,
Ovo su riječi vjerne i istinite, i Gospod Bog svetih proroka posla anđela svojega da pokaže slugama svojim šta će biti skoro. Evo ću doći skoro, blago onome koji drži riječ proroštva knjige ove. I ja, Ivan, vidjeh ovo i čuh. I kad čuh i vidjeh, padoh da se poklonim na noge anđela koji mi ovo pokaza. I reče mi, gle, nemoj, jer sam i ja sluga kao i ti i braća tvoja proroci i oni koji drže riječi knjige ove. Bogu se pokloni. I reče mi, ne zapečačavaj riječi proroštva knjige ove, jer je vrijeme blizu. Ko čini nepravdu, neka čini još nepravdu, i ko je pogan, neka se još pogani, i ko je pravedan, neka još čini pravdu, i ko je svet, neka se još sveti. I evo ću doći skoro i plata moja sa mnom da dam svakome po djelima njegovim. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak, prvi i posljednji. Blago onima koji tvore zapovijesti njegove, da im bude vlast na drvo života i da uđu na vrata u grad. A napolju su psi i vračari, i bludnici i krvnici, i idolopoklonci, i svaki koji ljubi i čini laž. Ja, Isus, poslah anđela svojega da vam ovo posvjedoči u crkvama. Ja sam korijen i rod Davidov i sjajna zvijezda Danica. I duh i nevjesta govore, dođi. I koji čuje, neka govori, dođi. I ko je žedan, neka dođe, i ko hoće, neka uzme vodu života za badava. Jer svjedočim svakome koji čuje riječi proroštva knjige ove. Ako ko dometne ovome, Bog će nametnuti na njega zla napisana u knjizi ovoj. I ako ko oduzme od riječi knjige proroštva ovoga, Bog će oduzeti njegov dijel od knjige života i od grada svetoga i od onoga što je napisano u knjizi ovoj. Govori onaj koji svjedoči ovo, da, doći ću skoro. Amen. Da, dođi Gospode Isuse. Blagodat Gospoda našega Isusa Krista sa svima vama. Amen.